samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Sedmični horoskop od 1. do 7. novembra 2021. godine. Poslušajte šta vam prva nedjelja novembra donosi u nastavku. Ovan. Ove nedjelje se morate više opustiti i vjerovati sebi. Da li ste zaboravili na svoje snove i prioritete? Podsjetite se kako zvuči sreća. Važno je da se opustite i oslobodite negativnosti. U tome vam može pomoći i neki lijep film, čitanje knjige ili šetnja. Najveću podršku imate od partnera, a usamljeni ovnovi ove nedjelje neće imati velikih promjena na romantičnom planu. Bik. Bik je jedan od najvećih narcisa u ovoj sedmici u horoskopu. Vježbajte zahvalnost, nemojte postajati previše sebični i zahtjevni, jer to može dovesti do određenih poteškoća. Poradite više na sebi i zaobiđite previranja 5., 6. i 7. novembra. Pozitivna Venera u Jarcu donijeće inspiraciju i kreativnost bikovima. Biće moguće baviti se zanimljivim projektima ili razvojem novih ideja na poslu. Blizanci. Moguće je da ćete sresti partnera iz snova koji će vas zadiviti svojom inteligencijom, ljepotom i šarmom, ali nemojte žuriti. Iako je nedjelja povoljna, ne donosite odluke dok niste sigurni. U svakoj situaciji postoji prilika da se započne put ka svjetlijoj budućnosti. Iskoristite prilike koje se možda neće ponavljati. Rak. Planeti i zvijezde će pomoći rakovima da postave ciljeve u životu i to glavne, uključujući intuiciju i pronađu neophodna rješenja. Uspjećete da se izborite s aktuelnim problemima, preuzmite kontrolu nad razvojem situacije, pobijedit ćete melanholiju i sumnju u sebe. Astrolozi naglašavaju početkom novembra povećan nivo empatije. Lav. Uprkos prilično povoljnim okolnostima na poslu, lavovima se savjetuje da se češće osvrću oko sebe i osvijeste kome mogu da vjeruju. Sredina nedjelje nije povoljna za novčane transakcije. U četvrtak budite oprezni u gotovinskim plaćanjima, pazite na novčanik. Očekuje vas miran i prijatan vikend. Djevica treba da izbjegava da bude previše ozbiljna, arogantna i tvrdoglava. Zvijezde će vam pomoći da tačnije osjetite raspoloženje ljudi, tako da ćete brzo shvatiti ko vam je prijatelj. Hrabro koračajte ka ostvarenju svog sna, idite naprijed i sve će biti dobro. Važno je samo povećati energiju i jačati biopolje. Vaga. Vagama će od posebne koristi biti razgovori sa voljenim osobama. Morate da podijelite svoje emocije sa drugim i otvorite srce. Ovo će pomoći da se oslobodite strahova i negativnih emocija. Ako zbog posla ili ličnog razloga treba da pridobijete naklonost druge osobe, iskoristite svoje komunikacione vještine. Ove nedjelje astrolozi savjetuju vagama da se otarase svega starog i nepotrebnog. Škorpija. Oslobađajući svoj unutarnji svijet od energetskog rasipanja u vidu negativnih programa, ozlojeđenosti i kajanja, Škorpije će imati priliku da svoje živote ispune nečim divnim. Najbolji način da povratite unutarnju harmoniju jeste da se oslobodite loših osjećaja i navika. Škorpije su jedan od najljubomornijih znakova zodijaka, pa prije svega treba da preispitaju svoj odnos prema drugoj polovini. Sretna ljubav nije moguća bez slobode i nezavisnosti.
Strijelac, početak nedjelje može vam donijeti vrhunac aktivnosti. Ako je ponedjeljak prepun neočekivanih problema, onda bi za strijelčeve to trebalo da bude i jedan od najproduktivnijih dana u nedjelji. Vrijeme za akumulaciju znanja, početak novog kruga razvoja. Neki strijelčevi imaju sjajne ideje koje će biti zasnovane na poslovnoj osnovi. Ova nedjelja je povoljna za buđenje i aktiviranje skrivenih talenata. Jarac. Početkom nedjelje neki jarčeve čeka dugo očekivani susret sa osobom koja ih razumije i podržava. Jedan razgovor probudit će u vama nove energije i pružiti vam sjajne uvide. Budite oprezni tokom određenih situacija. Intuicija može poručivati kao da se nešto sprema. Pokušajte da smanjite nivo unutarnje napetosti. Da biste bili uspješni, poželjno je uspostaviti dobru atmosferu u sopstvenom domu. Vodolija. Pokušajte da se oslobodite obsesivnih misli i vratite se svojoj vedrijoj prirodi. Optimistične vodolije, posebno početkom nedjelje, očekuje mnogo prijatnih iznenađenja, neočekivani pozivi, prijatni sastanci kao i poznanstva, i to sve uz flert. Moguće i da vas očekuje neka drastična promjena. Bolje je preferirati dinamiku nego umjerenost. Dosada i ravnodušnost u ovom trenutku definitivno neće pomoći vodolijama da poboljšaju svoj život. Ribe. Situacija za ribe na početku nedjelje može biti zanimljiva, ali klonite se svakog oblika sukoba. Vrijeme zabava i zadovoljstvo stižu u novembru. Mnogo stvari iz mašte mogu se pretvoriti u stvarnost, donoseći koristi na poslu i u porodici i u vašem ličnom slobodnom vremenu. U drugoj polovini nedjelje očekuje vas financijska stabilnost. Na našem kanalu poslušajte i mjesečni horoskop za novembar. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.